Thank you.
osuđena za ubojstvo 43 civila, čije su postrojbe vršile okrutne zločine i ubile djevojčicu 12 godina i jednog roditelja. Ovdje sam da pokažem da je to jedno drugim povezano, da je povezano ovo zločinačko, mafijaško breme koje nosimo već 30 godina sa materijalnom i ekonomskom devastacijom koju nećemo moći riješiti na način na koji će većina kandidata večeras pokazivati i tvrditi da se može riješiti, a to su kozmetičke promjene, legalistički okvir i sl. Nije vrijeme niti za sprdnju i snijeg. Ovdje sam da kažem da su radnici Uljanika, Kraša, Dioptija, radnici Đure Đakovića, radnici i radnice, nastavnici i nastavnice važni za ovu zemlju i da je potrebno korijeniti, promijeniti stvari prema demokratskom socijalizmu 21. stoljeća. Hvala, gospodin Bernard. Ja sam jedini kandidat u ovoj prostoriji koji traži reformu monetarnog sustava, koji traži da nova sredstva je dug, da najprije prestane biti njažan, da se ukine valutna klauzula na kredita. Ja sam jedini kandidat ovdje koji se zalaže za slobodu i pitanje cijeli roditelje materijala i ucijenje paralelna i sankcija da moraju. Također, jedini kandidat koji je za... Thank you.
stavimo vojsku, da treba koristiti našu diplomaciju kako bi vidjeli možemo li ta sredstva usmjeriti između ostalog i na razvoj našeg gospodarstva upravo u onim industrijama koje sudjeluju u operaciji.